Pozdravljam novoizabrane članice i članove Državnog izbornog povjerenstva Republike Hrvatske, koji će danas pri stupanju na dužnost ovdje položiti prisegu. Državno izborno povjerenstvo, kao stalno i neovisno državno tijelo, ima posebno važnu ulogu u promicanju demokracije i njezinih vrijednosti u Republici Hrvatskoj. Njegova uspostava u velikoj mjeri unaprijedila izbornu praksu i proceduru provedenih izbora. Svi koji nam predstoje prilično će konkretno utjecati na sve nas, na građane, na političare i na političke stranke. No posebnim se osobnim i profesionalnim izazovima nalazite vi, koji imate čast i odgovornost biti dijelom Državnog izbornog povjerenstva. Jer da bi izbori mogli biti ono što trebaju, istinski praznik demokracije, svi procesi moraju biti vođeni maksimalno, transparentno, nepristrano i profesionalno. Potpredsjednika koji nije iz reda sudaca, te članova Državnog izbornog povjerenstva počinje danom stupanja na dužnost, a dan stupanja na dužnost utvrđuje se odlukom o njihovom izboru. Člankom 10. istog zakona propisano je da prije stupanja na dužnost predsjednik, potpredsjednici i članovi Državnog izbornog povjerenstva polažu prisegu pred predsjednikom Hrvatskog sabora. Prisežem svojom čašću. Da ću u obavljanju dužnosti člana, članice Državnog izbornog povjerenstva. Poštivati Ustav i zakone Republike Hrvatske. Te da ću svoju dužnost obavljati savjesno i nepristrano. Hvala vam puno. Sada svuda potpredsjednici sabora, predsjednici saborskih odbora, gospodine ministre pravosuđa i uprave, zapala mi je čast kao dio ove kuće 15 godina da vam se zahvalim Hrvatskom saboru, svim klubovima zastupnika, svim strankama koji su jednoglasno podržali izbor novog sastava Državnog izbornog povjerenstva. Zahvaljujem se u ime novoizabranih kolega, također se zahvaljujem i gospođi Jani Lovrin, gospodinu Emiru Tovjanoviću. Jani Lovrin, u ime DIP-a želimo ugodnu i sretnu mirovinu. Gospodine predsjedniče sabora, vrh demokracije svake zemlje, pa tako i naše domovine su izbori. Vjerujemo da ćemo svoju dužnost obnašati nepristrano, časno i pošteno. Pred nama su veliki izazovi, izbori za Hrvatski sabor, izbori za Europski parlament, izbori za predsjednika Republike. Naša je zadaća da vodimo nadzor, da vršimo provedbu izbora, da radimo stručno i pošteno. Vjerujem da smo svi tome dorasli, a vama koji ćete se ostati baviti izvršnom vlašću politikom, želimo sreće i uspjeha, a birači su ti koji drže ključ koji će zabrati one najbolje koje će voditi našu zemlju u pravom smjeru. Želim svima svako dobro, sreću radu i vama kolege koje ćemo skupa raditi sljedećih 8 godina. Hvala vam. Hvala i vama.